Ja bih ovdje iznio jedan problem koji je trenutno aktualno u samim zapadno Hercegovačkoj, a radi se o sudskim tužbama, odnosno dobrojenim sudskim tužbama, manje više prosječnog djelatnika, moguće da je nešto iz policije, gdje uglavnom je riječ o prosječnim djelatnicima, gdje izvjesni odvjetnik Predrag Mišić je zastupao prosječne djelatnike u tužbama. I tu je temeljem tih tužbi isplaćeno prošle godine 159.000 eura, a ove godine 129.000 eura. To znači 288.000 maraka isplaćeno na račun odvjetnika koji ima puno možda zastupa prosvjetne djelatnike u tim njihovim tužbama. Ja ne znam, to su tužbe iz prethodnih godina iz kojih ne znam točno i ne znam zašto. To sigurno zna ministar financija i vidi ministrice prosvjete. I ljudi imaju problem. Odvjetnik se ne javlja, nedostupan. Znači, lani isplaćeno 159.000, ove godine 129.000. Neki od tih ljudi su umrli, neki su otišli u mirovinu. I znači imaju ovrhe. Čak pojedinim uposlenicima dolaze od našeg pravobraniteljstva da moraju platiti taksu temeljem sudskog rješenja po 50 maraka, oni zato i ne znaju. A evo, ja sam imao neki kontakt sa određenim prosvjetnim djelatnicima, predstavnicima sindikata, a oni na neki način vole, ne znaju šta ih je ministar MUP-a, šta im je činiti. Oni su to prijavili i odvjetničkoj komori koja mi je rekla vrlo jasno da se protiv njega pokrenuo disciplinski postupak, da ga mogu isključiti iz te njihove asocijacije, odnosno komore odvjetnika, ali da ne mogu oni garantirati da ga mogu prisiliti da on te novce uplati na račun ovih ljudi koje je zastupao tom sudskom sporu. Da li je to put podnošenje kaznene prijave, prijava policiji? Ja mislim da bi neki način trebalo pomoći ljudima, jer oni su, to su sporazumi ili ugovori koji su potpisali bivši predsjednici sindikata koji danas, nažalost, nisu među nama, nisu živi, pa trebalo da svakom slučaju pomoći ljudima, nije to mali dio sredstava. Jer to su proračunska sredstva koja su među ostalo evidentirana tamo na pozicijama dugova, odnosno sudskih presuda, i mi ih vodimo, znači ministar ih vodi, vjerovatno ih vodi, da su oni isplaćeni. Oni biti, oni nisu isplaćeni. Jer ne znam, jer je sada u tijeku ministrima, znači nije 20, znači isplaćena uposlenicima, nije 21. Pa evo, i sugestija vama da ako ima među vremenu dođe nekakva valjana, odnosno presuda, pravomoćna presuda, da stopirate malo to dok se ovo ne razriješi to stanje, ali trebali smo na neki način i vi ministrice, vi ministre MUP-a, stupiti u kontakt sa čelnicima sindikata i pomoći u tome sa kolegama u stranu, da li je to prijava, da li je to privođenje određenih lica, to je čisto kazneno djelo, mislim, nije razbojništvo, ali očigledno kazneno djelo je otimačine i krađe. U tom krugu je. I evo, ja vas zamolio i ministra financija, i vas ministrice, ministra MUP-a, da pomognete ovdje čelnicima sindikata, jer da ostvare dobru sudsku presudu, odnosno punu, jel to prijava ovdje do nas u MUP-u Mostaru, MUP-u postojnike Mostara i tako da im pomogu da to. Zanimljiv opet ovo raspravu je dao zastupnik Jurišić, ovo je samo potvrda da županija Zapadno-Hercegovačka isplaćuje, znači one ovrhe koje terete naš transakcijski račun, da ću ja samo reći da je u prošloj pandemiji svoje godine isplaćeno tako po toj osnovi, 1.464.000 zemljopitnih maraka, 202 maraka, ovo da budemo precizni do kraja, a i ove godine već 555.157 zemljopitnih maraka, što je suma u nekih godinu dana 2.019.000. S ovim problemom smo mi upoznati, on je izdan ingerencija ministarstva financija, ali da je problem, jer ne samo da želimo konstatirati žaljenje, već može, ako dopušta predsjednik skupštine,
da damo riječ Ivici Gabranu, šefu računovodstva koji baš radi na ovim stavkama, da dodamo eksplicira, jer žalimo naravno sve one prosvjetne djelatnike koji nisu dobili taj svoj novac, a mi smo ga uplatili onako kako ga uplaćujemo, ono neko vas u tome opunomoćiti. Evo, ako može Ivici sam da dodam. Pozdravljam se prisutne, vezano za sudske ovrhe i isplate sudskih ovrha, znači, evo, odgovorno tvrdim, znači da je to što je ministar rekao, znači što se preko riznice računovodstva i u 2020. godini, znači, milijuni i 450 tisuća cirka smo isplatili s tim, da smo, znači, išli po redu sredu za primanja, znači, isplaćivali smo u glavnicu pune ove kamate i troškove postupke, troškove ovdje. Znači, što se tiče Predraga Mišića, odvjetnika, znači, on je u devetom mjeseca došao u Ministarstvo financija na moj poziv da mu uručim specifikaciju imena i prezimena i na koga se koliko točno odnosi glavnice i kamata po njegovim, gdje on konkretno bio punomoćnik, tada je isplaćan 158 tisuća, znači, maraka na njegov transakcijski račun po rješenju suda, gdje su njega odredio kao punomoćnika na osnovu što je potpisano od strane davatelja punomoći. Znači, kao Ministarstvo financija i Riznice za izvršavanje nismo napravili nijednu grešku, znači što više zovili smo gospodina odvjetnika u ured, osobno sam pitao specifikaciju, isplata da može u što koje roku prebaciti na tekuće račune svojih punomoćnika. Znači, da bi izvršili u četvrtom mjesecu, znači ove godine izvršili drugi krug isplate, isto između ostalog od 550 tisuća na njegov transakcijski račun smo prebacili cirka 128 tisuća. Isto tako sam ga pokušao zvati i nije se javljao. Znači, i ja sam uz odobrenje ministra financija, znači, mi smo, a i prije toga smo u ovoj godini bar 5-6 puta imali sa sindikatima Ministarstva financija sastanak samo za sudska izvršenja, ne za ostalo. Znači, i tada su dolazili predstavnici sindikata i ja sam ih predočio, znači, tek nakon što smo im iz Ministarstva financija ukazali na problem odvjetnika Predraga Mišića, oni su tek shvatili da on je isplaćivao. Dakle, taj problem je identificiran u Ministarstvu financija i prenesen je na sastanku od Ministarstva financija od strane nas. Djelatnika i tada su oni krenuli u svoju borbu. Znači, mi smo tu i sada s njima u kontaktu, znači i sa predstavnicima sindikata, stojimo na raspolaganju i dalje i pomogli smo im koliko su mogli, sada ne idemo u detalje, znači i ono što smo mi s naše strane mogu pomoći smo i pomažemo da se taj problem riješi i on će se, nadam se, riješiti na zadovoljstvo svih.